Minuta šutnje za naše poginule branitelje i civile. Počivali u miru Božjem. U ime Matice Hrvatske srdačno pozdravljam sve vas ovdje večeras nazočne. Dobrodošli na predstavljanje knjige Nikole Obuljena Kako smo pregovarali s neprijateljem. Gospodine gradonačelniče Mato Frankoviću, apostolski upravitelju Dubrovačke biskupije Mate Uziniću, ratni gradonačelniče Petre Poljaniću. Pozdravljam i predstavljače, najprije našeg autora Nikolu Obuljena, gospodina profesora, doktora znanosti Antu Nazora, ravnatelja Hrvatskog memorijalnog dokumentacijskog centra Domovinskog rata i doktoricu znanosti Željku Križe iz iste institucije. Mi smo zajedno odradili ovaj posao. Mi smo ponosni i počašćeni što smo mogli ga odraditi jer smo radili na jednoj vrlo važnoj i značajnoj knjizi. Zahvaljujem se posebno ravnatelju dokumentacijskog centra, profesoru doktoru Anti Nazoru, za svesrdnu i velikodušnu pomoć bez koje večeras u tako kratkom vremenu koje smo imali na raspolaganju ne bismo mogli osigurati ovako svečanu promociju kakvu ova knjiga zaslužuje. Zahvaljujem se osobito autoru knjige, gosparu Nikoli Obuljenu, koji je skupa sa svojom gospođom Pavicom dugi niz godina revni član Matice Hrvatske. Ja mu doista od srca zahvaljujem što nas je odabrao i poklonio nam povjerenje da budemo suizdavači uz Domovinski centar ove vrijedne knjige. Čim sam dobila u ruke rukopis ove knjige, a to je bilo, meni se čini, nešto više od godinu dana, bilo mi je jasno da ispred sebe imam knjigu koja neće tražiti svoga čitatelja, nego imam knjigu koju već dugo čitatelji traže. Što više, brojni naši sugrađani, povjesničari, pa čak i istraživači, odavno čekaju na ovu knjigu. Nažalost, mnogi od njih nisu dočekali da budu večeras ovdje s nama, da uzmu tu knjigu u ruke, da je prelistaju i eventualno uzmu sa sobom doma. Međutim, dobra je vijest ta što već imamo potvrdu o tome. Nekolicina mladih ljudi rođenih nakon ovih strahota Domovinskog rata pročitali su ovaj rukopis i bili su iznenađeni uzbudljivošću, dokumentarnošću, realističnošću njenih uzbudljivih stranica. U ovoj je knjizi, kao što svi znate, riječ o našoj nedavnoj prošlosti, o našoj zbilji od koje nas dijeli točno 30 godina. Mnogi ovdje nazočni sjećaju se tih tragičnih, ali danas slobodno možemo reći slavnih događaja o kojima govori ova knjiga. Što više, mnogi od vas i vaših bliskih članova obitelji nalaze se na fotografijama koje ova knjiga donosi. Ona će, vidjet ćete to, proizvesti vrlo snažne emocije. Ja imam dopuštenje večeras reći jednu možda i osobnu stvar. Moja suradnica iz Matice Hrvatske, Ana Rajić, i ja zajedno smo ovu knjigu otvorile, ona je tek stigla. I kad smo otvorile, Ana Rajić je na jednoj od fotografija vidjela svog pokojnog oca
na slici gdje ljubi hrvatsko tlo nakon što je izišao iz logora i sretno stigao u Dubrovnik. Ona je imala nepunih godinu dana dok je on boravio 7 mjeseci u tim strašnim uvjetima logora. Vrijednost ove knjige rašće stoga proporcionalno s vremenom koje bude prolazilo i koje će sa sobom malo pomalo odnijeti sve nas, žive svjedoke tih stradanja, koje su prikazane i opisani u knjizi Nikole Obuljena. Glavna motivacija autora bila je da ostavi jasan trag o tome kako smo se ovdje na hrvatskom jugu branili. Branili se od agresora koji je oružjem kročio na hrvatsko tlo, onemogućio u gradu svaki oblik normalnog života i u njegovoj okolici, razarao naše domove, namjerno pucao u civile, u nemoćne, u djecu. Odvodio u zarobljeništvo nedužne ljude. S tim i takvim neprijateljem moralo se pregovarati. Glavni sadržaj ove knjige upravo su ti pregovori, ali ona, pored službenih dokumenata, donosi i vrijedne slike, fotografije, kao što spomenuh, susrete i događaje iz svakodnevice života ratnog Dubrovnika. Iako su pregovori uobičajeni dio ratne strategije, pregovori koje su vodili dubrovački pregovarači usmjereni su na obranu grada i njegovih stanovnika i bili su način da se, koliko je moguće, odgode ili barem ublaže ratna djelovanja. Pregovarači su ukupno imali 56 susreta s neprijateljem i pregovora s njima u razdoblju od nešto manje od 7 mjeseci, konca listopada 1991. i sredine svibnja 1992. godine. Premda se neprijatelji najčešće nisu pridržavali dogovora o prestanku oružanih napada u vrijeme pregovora, uvijek je postojala barem ona tanka nit nade da će pregovori usporiti napredovanje neprijateljskih snaga, da će se osloboditi zatočenici u neprijateljskim logorima, u Morinju, u Bileći i ublažiti se teška humanitarna kriza koja je pritiskala i grad Dubrovnik i okupirana područja u okolici grada. I doista, bilo je dana i situacija kad su pregovarači bili uspješni ili uz Božju pomoć jednostavno imali sreće, pa su im neke okolnosti bile naklonjene. Ali svaki izlazak pregovarača iz koliko tolike sigurnosti vlastitih domova, vlastitih podruma, svaki prelazak kućnog praga, ne kaže se slučajno kućni prag, najveće brdo, bio je put u neizvjesnost. Hoće li se vratiti ili će ih tijekom pregovora likvidirati? Hoće li pregovori biti naprasno prekinuti? Hoće li se polučiti ikakav napredak u tim iscrpljujućim razgovorima tijekom kojih su bili izloženi ponižavanju, prijetnjama, smrtnom strahu? Oko toga se kreće misao autora ove knjige. Ono čega su bili posve svjesni je to da za bliske susrete s neprijateljem nije moglo biti neke posebne pripreme, ni uputa, ni predviđene taktike. Sve što ih je očekivalo bilo je neočekivano. Pa autor o tome kaže, citiram: nismo ništa govorili, nismo se ništa dogovarali o taktici za pregovore, jer jednostavno nismo ni imali, niti mogli imati ikakvu pripremljenu taktiku. Ja sam samo razmišljao što će nas dočekati, kako ćemo i hoćemo li se uopće vratiti živi ili će nas zadržati kao taoce. Pregovaračke situacije o kojima govori Obuljen u velikoj mjeri podsjećaju na dubrovačku diplomatsku i pregovaračku tradiciju
iz opasnih vremena koje je prolazila Dubrovačka republika, osobito ono dramatično razdoblje teške krize nakon velike trešnje 1667. godine. Kao dubrovački pregovarači Nikola Obuljen, Ivo Šimunović, pokojni Đuro Kolić, u nekoliko navrata i Hrvoje Macan, tu tradicijsku pregovaračku praksu očito su svjesno ili nesvjesno nosili u sebi. Pregovarači, povijesni poklisari, koji su sa slabom nadom i velikom bojazni bili primorani pregovarati s Osmanlijama, vodili su pregovore koji su tekli u stalne ucjene i prijetnje. Bojeći se svakog krivog koraka koji je mogao dovesti do nesagledivih posljedica po republiku, pozatočene u zatvorima, poklisari, oratori, kako su ih najčešće u domovini zvali neslučajno, nastojali su sačuvati smirenost i hladnokrvnost, krojeći na licu mjesta izlaze iz nemogućih situacija u koje su ih stavljali tada osmanlijski moćnici, a u ovim novim okolnostima ništa manje okrutni srbočetnici, nikad ne popuštajući, nikad ne otkrivajući strah i nesigurnost, s uvijek spremnim, ali odmjerenim odgovorom koji nikad nije omalovažavao silu s druge strane pregovaračkog stola. Tu dubrovačku snalažljivost u pregovorima, tu posvemašnju predanost zadaći na koju ih je domovina obvezala, to stanje kontinuirane budnosti i opreza, neprijatelji Dubrovnika u vrijeme republike nazivali su hitrina. I ona je dubrovačkim pregovaračima pred neprijateljima Dubrovnika davala nadmoćnost. Hitrina je kao prepoznatljiva osobina dubrovačke diplomatske vještine očito stoljećima prenošena s koljena na koljeno, usavršavana i nasljeđivana. Hitrina je ponajprije značila mudro, domišljato i brzo otkrivanje smicalica spravljenih s druge strane pregovaračkog stola, ali i sposobnost predviđanja opasnih neprijateljskih poteza. Hitrina koju su iskazivali naši pregovarači u Domovinskom ratu i njezina neizmjerna važnost za tijek odvijanja rata vidljiva je u svakom segmentu ove knjige Nikole Obuljena. Knjiga nosi naslov Kako smo pregovarali s neprijateljem. To se može doživjeti način kako smo pregovarali. Međutim, naslov možemo doživjeti i kao retoričko pitanje. I ja sam, pročitavši pažljivo knjigu, ne samo jednom, mogla odgovoriti na to pitanje. Dubrovčani su pregovarali čvrsto, ustrajno, iskazujući neustrašivost, nepokolebljivost, hladnokrvnost, ali i snalažljivost, odmjerenost, pronicljivost, znanje i umijeće javnog nastupa i govora. Ali kad bi samo sa 2 riječi trebalo opisati te pregovaračke napore prema sadržaju knjige Nikole Obuljena, ja bih rekla domoljublje i hitrina. Domoljublje nadasve. Za kraj pročitat ću jedan ulomak iz ove knjige. To je vrlo dojmljivo i emotivno prikazan dan poslije blagdana Svetoga Nikole, dakle 7. prosinca 1991. godine. Autor knjige obilazi grad, gleda posljedice bombardiranja, spuštajući se s pila pješke. Izabrala sam ovaj odlomak ne samo zato što je posrijedi baš današnji dan, prije 30 godina, nego više zbog dramatičnog opisa izgleda grada koji je autora šokirao.
Došavši do mosta na Pilama, ugledao sam oštećenu kamenu ogradu, ali i kip Svetoga Vlaha poviše vrata, čiji su kameni dijelovi ležali na drvenom mostu. Sve je to bio kao neki uvod u prizor koji ću ugledati kada uđem na Stradun. A taj prizor bio je toliko strašan da se teško može opisati riječima. Nadesno Onofrijeva fontana s rupom na kupoli od izravnog pogotka, promjera nešto manjeg od 2 metra, a oko nje krhotine kamena i granata. Nalijevo crkva Male Braće, puna ožiljaka od krhotina granate, a onda jedna za drugom 2 do temelja izgorjene palače, najprije palača Ljetnih igara s ulazom na kućnom broju 1, a donje palača s ulazom na broju 2 u ulici od Sigurate. Izgledale su mi kao 2 sablasti koje svojim pocrnjelim zidovima i prozorima, iza kojih ničega nema, gledaju na Stradun. Stradun je bio posut komadima crijepova s krovova, kamenom s fasada okolnih kuća ili kamenom samoga Straduna, gomilom stakla, jer nijedan izlog nije ostao cijeli, krhotinama granata, dijelovima persijana i namještajem koji su ljudi iznosili iz zapaljenih kuća. Hodajući kao u nekom transu, došao sam do široke ulice i skrenuo u nju. Došavši do ugla široke i ulice od Puča, dočekala me do temelja izgorjela palača u kojoj je živio slikar i kroničar Dubrovačkih Ljetnih igara Ivo Grbić. Na njoj je posebno sablasno djelovao balkon sa svojom metalnom ogradom koja je djelovala nestvarno u tom užasnom prizoru. Skrenuo sam lijevo u ulicu od Puča i na desnoj strani preko puta pravoslavne crkve ugledao velebnu palaču Martinušić, koja je također izgorjela do temelja, a iz ostataka krova, persijana i tko zna čega još u prizemlju je i dalje dimilo. No još gore od svih ovih apokaliptičnih prizora dojmile su me se ljudi koji su hodali gradom i njegovim ulicama u tišini i samo plakali. Plakali su svi, djeca, žene, starci, odrasli muškarci. Nije to bio glasan plać, bilo je to tiho jecanje, a suze su same tekle niz lice. Nitko ni s kim nije razgovarao. Samo su jedni drugima klimali glavom, a ako su bili svojta ili prijatelji, onda bi se zagrlili i šutke plakali. Tu sablasnu tišinu narušavalo je jedino struganje brojnih lopata kojima su radnici komunalnih poduzeća bacali šut u kamione, pomalo čisteći ulice. Hvala. Knjiga, kako smo pregovarali s neprijatelji, može se kupiti na ulazu u dvoranu. Njezina cijena je 150 kuna, ali u ovoj prigodi promocije bit će dostupna za 100 kuna. Molimo iz epidemioloških razloga za što kraće zadržavanje u dvorani nakon promocije, pa stoga neće biti moguće da autoru donosite knjigu na potpis. Doći će doktorica Željka Križ. Izvolite. Hvala. Srdačno vas sve pozdravljam. Stvarno mi je čast večeras biti ovdje, kao što mi je bila velika čast što mi je povjereno uređivanje ove knjige. Uredila sam ih dosta, ali ova je bila neumanjujući vrijednost ostalih. Svakako, ovo je bila nešto doista posebno, uključujući suradnju sa autorom kojem bi zahvalila što je odgovorio strpljivo na sva moja pitanja, što mi je sve znao objasniti, žarati što se čuo sa mnom svako malo i puno mi je pomogao u mom uredničkom poslu i zahvalila bi
i gospodinu Đurašu iz muzeja puno, što isto odgovarao na sva moja pitanja i pomagao da nam knjiga izgleda što bolje. Ću reći nekoliko tehničkih podataka onom općenito o knjizi, da znate o čemu se radi, što se može u njoj očekivati. Uglavnom, knjiga ima nekih 336 stranica. U historiografskom i arhivističkom smislu ona predstavlja memorarsko gradivo, no zbog brojnih izvornih dokumenata koje su u knjizi prezentirani, kao i fotografija, ona njezini dijelovi čine iz zbirke fotografija i dokumenata. Knjigu zapravo se može podijeliti na 3 veće cjeline, to je memorarski dio knjige koji je ujedno i najveći, dio najobimniji, potom prilozi u kojima se nalaze preslike dokumenata koji se spominju u tom, dakle, memorarskom dijelu knjige, te na posljedku na zbirku dokumenata i fotografija. Sam memorarski dio knjige podijeljen je na 10 poglavlja, koji imaju onda još i prilično puno podpoglavlja, tako da je sve dosta dobro razrađeno i pregledno za čitanje i praćenje kroz sadržaj. Nakon svoje uvodne riječi, autor je dao jedan kraći pregled, osvrt na političke prilike u Jugoslaviji 80-ih godina prošlog stoljeća. Opisao je razdoblje višestranačkih izbora, odnosno početke demokratskih procesa u Hrvatskoj i prateću pobunu dijela Srba, kao i političke prilike na području Dubrovačke općine uoči nakon početka rata. Opisao je potom i situaciju od siječnja do listopada 1991. te u kojoj je uključena bila i prva pomorska blokada, pa onda opći napad na Dubrovnik. No, središnji i sadržajno najbogatiji dio knjige, o kojem je već dosta govorila doktorica Stojan, pa da ja sad se ne ponavljam, samo ću ukratko. Dakle, to je poglavlje pregovori s neprijateljem. I tu je autor kronološki i doista vrlo detaljno opisao tijek pregovora s predstavnicima JNA od listopada 1991. do svibnja 1992. kojima je prisustvovao, odnosno predvodio kao šef pregovaračkog tima, a ujedno je i prezentirao sadržaje pojedinih dokumenata vezanih za to razdoblje, tako da su nam ti dijelovi potkrijepljeni dokumentima. Autor je čitateljima, osim fotografije, dakle činjenica, pružio i doista i meni kao urednici, vjerujem da će čitatelji dijeliti moje mišljenje, doista živopisne i zanimljive osobe pojedinih događaja i njihovih aktera, i doista je zorno očarao to ozračje vremena o kojima piše, uključujući brojne citate, dijaloga, što je fascinantno nakon tolikog vremenskog odmaka, da je to sad sve nam zapisao, da nam ostane i nama u sjećanje. Posljednje poglavlje završava potom razdobljem do deblokade Dubrovnika, gdje se piše o konačnom oslobođenju juga Hrvatske. Tu je posebno meni barem isto bilo nekako emotivno čitati i jako interesantno napisano ulazak u Slano nakon oslobođenja Slanoga, gdje je autor opisao kako je izgledalo to sve skupa i ta sreća zbog oslobađanja i s jedne strane ta tuga zbog toga kako ono izgledalo. Tako da doista, rekla bih, to mi povjesničarka sam i arhivistica, nisam u nekom struci književnosti, ali ja rekla da je autor u ovoj knjizi, to je moje laičko mišljenje, pokazao i iznimno literarno umijeće. Dakle, ta knjiga je pisana toliko čitko, toliko zanimljivo, ona na momente djeluje zapravo kao dokumentarni roman, iako je to memorarsko gradivo, tako da mislim da je stvarno time približio čitatelju dodatno to razdoblje i velim, jako je stvarno zanimljivo. Osim toga, knjiga je obogaćena i brojnim fotografijama, dakle, sam tekstualni dio knjige, ovaj memorarski o kojem sam govorila, on sadrži više od 70 fotografija i tu se autor potrudio da je doista te fotografije opisao i posložio tako, što smo nas radili, da odgovaraju pojedinim poglavljima, podpoglavljima, i te fotografije u knjizi zapravo prate priču. Tako da i na tom dodatno onda si čitatelj može predočiti o čemu autor piše u knjizi.
Tu ima knjiga i prizora i razaranja baštine. Mogu se vidjeti, na primjer, izgorili brodovi, ali tu su i ljudi isto što je spomenuto na slikama, pa recimo fotografije malog vodonoše ili tome slično dječaka koji nosi vodu. Dakle, sve to dodatno osnažuje taj autorov tekst. Čime dakako su onda ti događaji i akteri približeni. Onda nakon tog memoarskog centralnog dijela knjige je sljedeća cjelina su prilozi i tu se nalazi 14 dokumenata koji su popraćeni regestama, dakle opisom tih dokumenata, i to su zapravo dokumenti koji se spominju ili se citiraju u tekstualnom dijelu knjige gdje ih je autor opisao, pa se u tom dijelu mogu pročitati u njihovom zapravo izvornom obliku. Posljednja cjelina knjige je naslonjena na dokumenti i fotografije iz zbirke Muzeja Domovinskog rata Dubrovnik, i tu se nalazi na početku više od 20 dokumenata, naslovnice, novina u kojem se mogu vidjeti vijesti iz tog razdoblja, dakle iz vjesnika iz Slobodne Dalmacije, Dubrovačkog vjesnika, pa onda leci i zemljopisne karte koje onda donosimo u boji. I taj dio, te dvije karte i fotografije, nekih 58 fotografija su na kraju knjige, dakle, u boji, osim da one koje su same po sebi to nisu. Dakle, to su fotografije renomiranih fotografa i one isto kroz sliku pričaju o tim sudbonosnim događajima rata na dubrovačkom području i posebno zorno prikazuju to razaranje kulturne baštine Dubrovnika, ali dakako i cijeloga svijeta. I mislim da će to isto čitateljima puno značiti i onima koji poznaju ovaj grad, koji su bili ovdje, i onima koji možda nikad nisu bili, ali će doći, jer neke su dijelove znamo svi manje više, ko je bio, ne bio. Recimo, ja danas nakon ove knjige, makar sam u ovom gradu već bila par puta, nekako ga gledam sad drugim očima. Prošla sam danas u hotelu Imperial i meni se vratila slika iz knjige tog gorućeg hotela. Dakle, to je stvarno ono što je uspio autor napraviti, je da nas dotakne i da nam to sve približi. Na posljedku, da zbog te svoje memoarske, ali i fotografske vrijednosti i tih brojnih prezentiranih dokumenata i fotografija kojima su popraćeni zapisi, smatram da je ova knjiga doista vrijedan izvor znanja o ratnim zbivanja u Dubrovniku, a posebno o političkim naporima i doprinosu kriznog štaba obrani Dubrovnika, i da će biti nezaobilazno štivo kako za stručnu javnost, tako i za širu javnosti, jer nam je autor, dakle, u ovoj knjizi ostavio ono najvrijednije svoje svjedočanstvo, za koje vjerujem da će puno značiti i idućim generacijama. Eto, zahvaljujem na pažnji. Cijenjeni uzvanici, gospođe i gospodo, lijepi pozdrav i zahvala prije svega na tome što ste došli na ovu promociju i zahvala autoru knjige što se obratio našem centru sa sadržajem knjige u namjeri da vidimo je li to za objavljivanje. Naime, naš centar od samog početka drži se jedne strategije, mogu tako reći. Godišnje objavljujemo knjigu fotografija, dakle jednu fotomonografiju, jednu znanstvenu knjigu, zbornike dokumenata i knjigu memoarskog gradiva. Naravno, kada dobijamo sadržaj na čitanje, uvijek ga prije svega provjeravamo tamo na terenu odakle je došao. Kad smo dobili pozitivne recenzije, da tako kažem, kolegici Željki davno sam zamolio sam je da pogleda kakva je to knjiga, kakav je sadržaj, je li to ono što naš centar kao znanstvena ustanova može objaviti, i njezina reakcija je bila pozitivna i osobno sam nakon svega toga pročitao sadržaj ove knjige i nije bilo nimalo dvojbe da je to nešto, kako je već rečeno, što nam je nedostajalo i da ta knjiga zavređuje biti dio memoarskog gradiva, dio serije memoarskih knjiga našega centra. Samo opet ću upozoriti, riječ je o memoarskom gradivu. Ona je sekundarni izvor, ali bez njega ne možemo. Mi prvenstveno radimo po gradivu koji zovemo primarnim, ali ono je šturo.
ono je uglavnom ograničeno na faktografiju i mi iz njega teško možemo saznati atmosferu u nekim događajima, a zato su nam potrebni živi ljudi, svjedoci, njihova sjećanja. I mislim da je ova knjiga apsolutno pokrila sve ono što nam je bilo važno da bi spoznali ovu jednu drugu dimenziju, političku, pregovaračku, o tome na koji način se branio Dubrovnik, ne samo oružjem, što je primarno, nego i način na koji su ti pregovarači uspjevali odugovlačiti pojedine događaje s neprijateljske strane, saznavati, spoznavati njegove namjere i jednostavno djelovati u interesu svih građana ovoga grada. Kad kažem da je ovo memoarsko gradivo, onda molim vas kad ćete čitati, znači se dogoditi da je autor zapisao neki događaj dan kasnije od onoga što se dogodilo, tako da vas to ne zbunjuje. Naravno, u opaskama, napomenama autora, napomenuto je da je riječ o datumu, dan koji se dogodio, znači događaj koji se dogodio dan prije toga. Mnogi sudionici događaja raznih. Mi smo objavljivali knjige i sjećanja ljudi u sanitetu, u farmaciji, znači novinara, naravno ratnika, ali mnogi su bili spremni pisati knjigu, imali su neki strah od suda javnosti, ajme ako napišem nešto, a ovome se ne svidi. Dakle, mnogi su bili spremni pisati, ali nisu svi napisali to što su željeli izreći i zato uvijek treba reći hvala svim onima koji imaju hrabrost staviti svoje razmišljanje, svoj sadržaj na sud javnosti. U ovoj situaciji oko nekih događaja koji su, ja bih rekao, više mitovi nego činjenice, isto vrlo hrabro. Mi smo takvih situacija imali, kad govorimo o najvišoj razini, baš vezano za dubrovačko područje, kad govorimo o nekim događajima, potezima predsjednika Tuđmana, pa su se širile razne priče, ali uvijek treba u tim situacijama pogledati cjeloviti dokument, cjeloviti sporazum od točke 1 do točke zadnje i onda o tome razgovarati. To inače smo svjedoci, posebice mi koji se intenzivno bavimo razdobljem Domovinskog rata, kako je u mnogim događajima i u mnogim izvorima prešućen dio toga izvora da bi se mogla složiti neka priča koja iz raznih interesa onda se pokušava nametnuti široj javnosti. Tako da će, čitajući ovu knjigu, vjerujem dobiti odgovor na neka od pitanja koja su u ovom gradu bila vrlo aktualna i koja su bila, pa ja bih rekao, posebice kad čitam ovu knjigu i te sporazume i objašnjenja, koja su bila i krivo interpretirana. Ovdje bih naglasio ovo što je prethodno rečeno, uz to memoarsko gradivo, uz sjećanje, ova knjiga je na neki način zbirka dokumenata, pa u ovoj knjizi je oko 60 izvora koji su objavljeni i koji su nesumnjivi. Da ne govorimo o fotografijama, ukupno ih je oko 130, slike govore više od 1000 riječi, tako da je taj dio znatno nadmašio ovu razinu memoarskog gradiva i mislim da svako onaj koji će samo prelistati taj zadnji dio knjige i te fotografije, da će već razumjeti što se u Dubrovniku događalo početkom 90-ih godina. Ja ću ovdje izdvojiti samo dva događaja koja su mi vrlo znakovita, govoreći o razdoblju pregovora na međunarodnoj razini. Ovdje se ističe i ran datum, to je 18. listopada 1991. godine. Nama je značajan zbog konferencije u Hagu u kojoj je Milošević odbio Carringtovom prijedlog sporazuma rješavanju, dakle, jugoslavenske krize. To se dogodilo 10 dana nakon što je Hrvatski sabor donio konačnu odluku o raspadu državnopravnih sveza sa SFRJ, kada je Carrington zaključio da je Jugoslavija onakva kakva je bila raspala i pokušao je na sve moguće načine zadržati Jugoslaviju. To je bila politika međunarodne zajednice i taj prijedlog o Savezu suverenih država je bio na stolu. Zanimljivo je, toga danas su ga prihvatili svi osim Miloševića. Par dana nakon toga je i Bulatović iz Crne Gore odbio prihvatiti taj sporazum. Pokušali su još početkom studenoga 4.11. je bila opet jedna konferencija u Hagu,
Ali nama taj dokument i to odbijanje jasno pokazuje, naravno ovdje većina nas zna što se događalo, dosta je dokumenta izvora objavljeno, tu više nema nikakvog spora, ali za sve one koji dan danas sumnjaju u odgovornost, taj datum je definitivno pokazao da je srbijanska politika, velikosrpska politika tadašnja, odgovorna za rat u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini i da je isključivost te politike uzrokovala patnje i stradanja ljudi. Sam Geoffrey Nice na suđenju Miloševiću upravo spomenuo taj datum i prijedlog toga sporazuma i rekao je Miloševiću, vi ste odbijanjem prihvaćanja toga sporazuma krivi za sudbinu i stradanje svih onih ljudi koji su stradali nakon toga dana. To je nešto što je nesumnjivo. Na današnji dan, 7.12.1991. godine, na hidroelektranicu Krila Dubrovnika potpisan sporazum s neprijateljem. Tako je napisano u knjizi. Ono što bih želio istaknuti i sam autor ovdje naglašava presudnu ulogu onog dana prije i presudnu ulogu branitelja. Dakle, taj sporazum ne bi bio potpisan da su neprijateljske snage, da su srpsko-crnogorske snage, budem precizniji, uspjele ostvariti svoj naum zbog kojeg su napale Dubrovnik 6.12. I to uvijek treba istaknuti. Svi oni koji su pregovarali, svi sporazumi, mirna reintegracija, naše međunarodno priznanje, sve posljedica hrabrosti onih ljudi koji su tada, 1991. godine, u tim najtežim okolnostima, u omjeru snaga koji je bio daleko u korist neprijatelja, imali hrabrosti uzeti pušku i obraniti i grad i svoju domovinu. To je autor nedvojbeno naveo. Dubrovnik su spasili njegovi branitelji. To je poruka koju autor šalje i u ovoj knjizi. I nešto s čime ću se složiti, autor smatra da je 6.12. zapravo bio, da se ovako izrazim sportskim rječnikom, autogol te velikosrpske politike, jer je okrenuo svjetsku javnost protiv sebe. Naravno, uz Vukovar i njegovu žrtvu, one slike koje su obišle svijet nakon okupacije Vukovara i napad na Dubrovnik, mislim da je pokazao svjetskoj javnosti o čemu se radi u Hrvatskoj, pravo lice tog srpskog agresora i srpsko-crnogorskih snaga koji su napale Dubrovnik. U Dubrovniku nije bilo vojarni JNA, nije bilo ugroženih pripadnika srpske nacionalne manjine, a napad na Dubrovnik pokazuje da je cilj ovoga rata bio teritorij, dakle klasičan osvajački rat, nikakav građanski rat, znala se crta točno koja je zamišljena i to je trebao biti dio buduće velike Srbije. I na kraju naš posao povjesničara je takav da svakim danom spoznamo nešto novo. I upravo kad je ova knjiga već bila otisnuta, a u knjizi se spominje i smrt Milana Milišića, koji je 5.10. stradao u napadu topovnjače kao prva civilna žrtva. Čitao sam i po portalima i u novinama, a prije nekoliko dana naime završavamo knjigu transkripata Hrvatskih sabora od 25. lipnja i 8.10. To su presudni sabori za samostalnost Republike Hrvatske. Vaš gospar Iva Jelić je u saboru 8.10. govorio o tom datumu, govorio je o stradanju upravo Milana Milišića i rekao je da je to jedan bio veliki čovjek sa velikim Č, a da je toga dana stradala i još jedna gospođa na Gružu. Išao sam provjeriti zaista u bazu podataka koju imamo. Toga dana ujutro je stradala Rada Hasić, dakle evo jedna nova spoznaja da toga dana su stradale, nije prva civilna žrtva i to je ono što svakim danom kad čitamo nove izvore dolazimo do novih spoznaja. Tako kad ćete čitati ovo gradivo, imajte uvijek na umu da je to memoarsko, da je podložno možda nekim subjektivnim prikazima, ali ono što je rečeno već prije, uz
ove dokumente koji su u prilozima, uz autorove zapise koje je on vodio i tada, mislim da smo uspjeli postići da je, i recenzenti su odradili svoj posao, mislim da smo uspjeli postići da je ovo memoarsko gradivo, ova knjiga sa visokom razinom znanstvenog dokazanog, dakle, sadržaja i da tu neće biti nikakvih problema. I na kraju ću se zahvaliti kolegama iz Muzeja Domovinskog rata u Dubrovniku. Recenzent ove knjige je Marina Judica Turk, s njom je intenzivno na ovoj knjizi, kako je već rečeno, radio i Miša Đuraš i zapravo, zahvaljujući njima, ova knjiga je bogata sa fotografijama, što zaista daje jednu posebnu vrijednost i samom sadržaju koji je autor prezentirao svima nama i ostavio vrijedno štivo za budućnost. Mislim da možemo biti svi skupa ponosni da je ova knjiga danas ovdje predstavljena, jer će zaista ostaviti dubok trag za sve one koji žele znati više i razumjeti što se događalo u Dubrovniku početkom 90-ih godina. Ostaje mi još samo zahvaliti autoru na tome što je smogao snage zapisati ta svoja sjećanja i što nam je ostavio vrijedan izvor za daljnje istraživanje povijesti Domovinskog rata. Hvala na pozornosti. Dobar večer svima. Prije svega želim zahvaliti svima vama koji ste u ovolikom broju došli po ne baš ugodnom vremenu večeras na predstavljanje ove knjige, a u prvom redu svim dubrovačkim braniteljima čiji dan ovih dana obilježavamo. Posebno zahvaljujem gospodinu gradonačelniku Matu Frankoviću, ocu biskupu Matu isto tako Uziniću i gospodinu Poljaniću, mom prethodniku, čiji sam zamjenik bio tih teških ratnih dana, a prijatelji smo ostali. Bili smo prije i ostali smo i dalje. Ovo nije knjiga o ratu, nego o posebnom dijelu toga rata, kako i naslov knjige kaže, o pregovorima što smo ih vodili s agresorskom vojskom. Knjigu o ratu ispisali su svojim junaštvom, svojim životima i svojom krvlju branitelji koji su obranili grad i zahvaljujući kojima je i ova knjiga mogla nastati. Neposredno prije napada na cijelo područje tadašnje općine Dubrovnik, u Dubrovnik su pristigli promatrači Europske zajednice, današnje EU, koji su odmah po dolasku obišli Brgat i Župu, gdje su već nekoliko dana padale granate s područja Trebinjske općine. Njihova zadaća bila je po službenoj terminologiji EZ-a posredovanje, u navodnike, između sukobljenih strana kako bi se sukob riješio mirnim putem. Što to znači, ne trebam zapravo posebno komentirati, ali tako je bilo službeno stajalište, jer Hrvatska nije dočekana dobrodošlicom, dapače. Hrvatska je bila razbijač Jugoslavije u očima europske javnosti. Odmah nakon općeg napada promatrači su pokušali uspostaviti kontakt sa vojno-pomorskim sektorom Boka, gdje je bilo zapovjedništvo mornarice. To im je uspjelo tek 11. listopada, kada su održani i prvi pregovori na razaraču Jugoslavenske ratne mornarice Kotor. S naše strane su u tim pregovorima bili predsjednik Skupštine općine Poljanić, predsjednik kriznog štaba Šikić, član kriznog štaba Macan i časnik Hrvatske vojske Antun Karaman. A sa suprotne strane viceadmiral Jokić
sa suradnicima dogovoren je prekid vatre i zakazan sljedeći sastanak za 12. listopad na pisti Zračne luke Dubrovnik. Naši pregovarači su bili u istom sastavu, a sa suprotne strane došao je samo načelnik Jokićeva štaba, kapetan vojnog broda Milan Zec, koji je odmah rekao da neće biti nikakvih pregovora, jer smo mi ubili njihovog vojnika u Ravnome, te je uručio našim pregovaračima ultimatum u 8 točaka, naći ćete ga u prilogu, kojim se tražila bezuvjetna predaja oružja i našeg kriznog štaba. Odmah po povratku u grad, Poljanić je pozvao Đura Kolića i mene, te zapitao hoćemo li se prihvatiti uloge ratnih pregovarača s neprijateljem. Uz Hrvoja Macana, koji je već 2 puta bio na pregovorima. Mi smo bez oklijevanja prihvatili tu neugodnu i nimalo bezopasnu zadaću. Kao Poljanićev zamjenik bio sam određen za šefa tog malog tima, koji je isti dan, istu večer potvrđen i u Zagrebu, i već sljedećeg dana isplovili smo kočom Sirena iz Srebrenoga, jer je bio takvi širok, jaki da se iz grada nije moglo izaći, i skupa s časnikom Hrvatske vojske Karamanom, trojicom promatrača i prevoditeljem Mišom Mihočevićem zaplovili za Cavtat. U Cavtatu nas je dočekao član kriznog štaba Antun Kralj, te smo kombijem otišli na prve pregovore u Močiće. Sadržaj ovih i svih drugih pregovora opisan je detaljno u knjizi i neću ga naravno večeras prepričavati, ali želim vam ipak dočarati atmosferu kakva je bila na tim pregovorima. Pregovori nisu bili nalik na razgovor civiliziranih ljudi. Preko puta su najčešće sjedala dvojica oficira JNA, potpukovnik Radoslav Svičević, doktor znanosti iz područja psihologije s tadašnje Vojno-medicinske akademije u Beogradu, i kapetan fregate Sofronije Jeremić, oficir za vezu u štabu admirala Jokića. Svičević je bio izrazito agresivan i nije se ustručavao prijetiti i vrijeđati ne samo nas, nego i promatrače Europske zajednice, što oni nisu mogli shvatiti, i kako bi se koji tim primicao kraju svog 7-dnevnog boravka, jer su se mijenjali svakih 7 dana, tako su sve više bili na našoj strani. Ispričat ću samo jedan detalj, kad nas je Svičević optužio da smo ubili njihova 2 zatočenika koje smo imali, i dodao, obraćajući se šefu promatračkog tima: i vi ste tome krivi jer ste tada bili u Dubrovniku. Čovjek je od neugode reagirao nespretno i odgovorio: idući jutros iz hotela u gradsku luku naišao sam na leš jednog psa, pa biste me mogli optužiti i za smrt toga psa jer smo mi u Dubrovniku. Na to je Svičević skočio na noge, unio mu se u lice kao da ga hoće udariti i izderao se na njega: vi uspoređujete oficira JNA s psom. Tužit ćemo vas vašim nadređenima. Reći ću nešto detaljnije o našem timu, osim onoga što je već spomenuto. Neko vrijeme bili smo bez časnika Hrvatske vojske, da bi nam se 25. listopada pridružio tadašnji natporučnik Ivo Šimunović. Ivo je raspolagao svim informacijama
i izluđivao je naše protivnike točnim navođenjem kota s kojih su nas gađali. Gledao ih je s visoka i uvijek je ostajao hladnokrvan. U općini smo dobili i ured na naše traženje, čije je vođenje preuzeo Đuro Kolić. Dolazio je rano ujutro i ostajao do kasno navečer, pa je većina dokumenata koja je izlazila iz ureda bila s njegovim potpisom. Ali o njihovom sadržaju bismo se uvijek prethodno dogovorili. Đuro je vodio i sve poslove oko razmjene zatočenika i u tome je bio toliko detaljan da je kasnije sudjelovao i u razgovorima o tome na nacionalnoj razini, sve do razmjene, velike razmjene u Nemetinu 1992. Ivo je bio zadužen za sve u svezi kršenja primirja, a moja zadaća je bila nadmetanje sa Svičevićem i kontakt s medijima i građanima po povratku s pregovora na rivi u Gradskoj luci. To mi je bila izrazito neugodna zadaća jer sam morao reći nešto što bi u ljudima potaknulo optimizam, a optimizmu nije baš bilo mjesta. 28. listopada vozeći se prema Cavtatu ugledali smo neprijateljsku zastavu na Žarkovici, nakon čega je naš tim ostao bez Hrvoja, koji se dok smo išli natrag prema brodu sukobio sa Svičevićem, rekavši mu da se moraju povući sa Žarkovicu. Ovaj je to odbio, a Hrvoje mu je dobacio, bit će krvi, a Svičević njemu, uhapsit ću te macane. Zaključili smo da je pametnije da Hrvoje neko vrijeme ne ide na pregovore, ali je nastavio surađivati u našem timu jer nam je bio dragocjeno njegovo iskustvo u pitanjima infrastrukture. Tako smo konačno u timu ostali Đuro, Ivo i ja sve do svibnja 1992. S tim da sam ja sudjelovao kasnije i u nekim dogovorima u zapovjedništvu južnog bojišta u ljetu 1992. Najčešće pitanje koje su mi svi postavljali bilo je koja je bila vaša taktika u tim pregovorima. A uvijek je odgovor bio isti. Nastojali smo što više dobiti na vremenu. Na ultimatume smo odgovarali protuprijedlozima, prihvaćajući uvijek samo ono što je nama odgovaralo. Popravak vode, struje, humanitarna pitanja, a odbijali ono što je njima bilo bitno, predaju oružja. Jedanput smo prihvatili predaju oružja, ali pod uvjetom da oni nama predaju oružje naše teritorijalne obrane, što je bilo otprilike 5 puta više nego što su naši branitelji tada imali. Naime, oružje Dubrovačke teritorijalne obrane bilo je uskladišteno na području općine Tebinje na Dužima. To ih je toliko razbjesnilo da je Svičević skočio na mene rekavši da takav bezobrazluk nije u životu doživio. Prije svakih pregovora konzultirali smo se s Poljenićem i Šikićem i obvezno svaki put išli u zapovjedništvo na konačni dogovor s generalom Nojkom Marinovićem, koji nam je uvijek davao prave informacije i upute. Iznijet ću još jedan detalj s pregovora od 4. studenoga u Cavtatu. Promatrači su oštro prigovorili jer se na njihov brod Argosi, koji je ploveo prema Šipanu, pucalo. I Svičević je rekao da su to pucali naši branitelji iz Mokošice. Na što sam ja reagirao rekavši da je to totalna besmislica. On je poludio i rekao mi je, za svaki tvoj metak, moj rafal, za svaku tvoju granatu, mojih 50.
Nakon 5 minuta u prostoriju je ušao jedan mornar, salutirao i nešto na uho rekao Svićeviću. A on je, obraćajući se meni, rekao: upravo su mi javili da trpimo jaku vatru s naseljenog područja Babin Kuka i mi moramo uzvratiti. Nije još ni završio rečenicu, a prva granata je fijuknula iznad naših glava. Ivo mi je došapnuo: ovo su haubice. I tako smo mi nastavili razgovarati dok su granate fijukale s položaja koje su oni imali na padini prema Zvekovici ispod Dubrovačkog aerodroma i jedan od promatrača je pedantno bilježio da bi na kraju rekao: gospodine potpukovniče, ovo je bilo 75, a ne 50. Možete zamisliti koje su mi se misli vrzmale po glavi, jer se i moja kuća nalazi na Babin Kuku i koliko je snage trebalo da bih ostao hladnokrvan. Kasnije mi je Đuro na povratku u grad rekao: ti baš imaš facu od Japanca. 2. prosinca 1991. agresori su nas ispratili iz Cavtata riječima: ako nemate ništa novoga za reći ili ponuditi, nemojte više dolaziti. 2 dana nakon toga, 4. prosinca, stigli su u Dubrovnik ministri Rudolf, Kriste i Cifrić. Odmah smo se sastali u općini, sastanku su nazočili Poljanić, Šikić, Marinović i nas trojica. Nakon što smo ministre obavijestili o situaciji, a imao sam dojam da nisu ni slutili da je naš položaj toliko kritičan, oni su dogovorili sastanak s Jokićem, 5. prosinca u Cavtatu. Po povratku s tog sastanka ministri su nas obavijestili da je dogovoren prekid vatre do sljedećih razgovora, da bi sutradan, 6. prosinca, Dubrovnik doživio najgori dan u svojoj povijesti, ali i dan nakon kojega na Dubrovačkom ratištu ništa više nije bilo isto. Naši branitelji, uz mudro zapovijedanje Nojka Marinovića, obranili su Srđ i grad i od toga dana se više nikad nisu branili, nego su samo išli u napad. Puno godina kasnije doznao sam da je 3. prosinca general Strugar putovao u Beograd na dogovor o napadu na Dubrovnik. 4. prosinca u, kako to vojnici kažu, IZM, istureno zapovjedno mjesto Kupari, dogovorena je cijela taktika za napad, iz čega se vidi sva licemjernost neprijatelja koji je uvijek pregovarao po principu jedno misli, drugo govori, a treće čini. Pročitali se sporazum potpisan u Cavtatu 7. prosinca između naših ministara i admirala Jokića, vidi se da se prekid vatre po tom sporazumu odnosi na područje općina Dubrovnik i Metković, ali poštovao se samo na užem području Dubrovnika, dok je zapadno nastavljeno ratovanje s ciljem neprijatelja da dođe u Ston i na Bistrinu. Nakon potpisa Sarajevskog sporazuma 2. siječnja 1992. koji je s naše strane potpisao ministar Šušak, a s protivne strane general pukovnik Rašeta, kojim je predviđeno povlačenje JNA u skladu s Vensovim planom sa svih područja Republike Hrvatske na koje ne dolazi UNPROFOR, a to je bilo i područje općine Dubrovnik. Mi smo svake pregovore započinjali s pitanjem
kada ćete se povući s našeg područja. Ali njima nije bilo ni na kraj pameti poštovati taj sporazum. Dolaskom generala Bobetka na čelo južnog bojišta 10. travnja 1992. započinje velika operacija oslobađanja hrvatskog juga i nervoza neprijatelja na pregovorima je sve vidljivija. Kad je već bilo oslobođeno područje Župe do Duboke Ljute, general Bobetko je po naputku predsjednika Tuđmana još jedanput pokušao mirnim putem na pregovorima održanim na britanskoj fregati Avenger s generalom Strugarom dogovoriti povlačenje JNA s područja preostalog dijela općine. Ali uzalud, jer je nakon dogovorenog teksta sporazuma Strugar rekao da on to nije ovlašten potpisati. 30. rujna 1992. u Ženevi je potpisan sporazum Tuđman-Ćosić, ali uz stalno problematiziranje Prevlake, koju je neprijatelj koristio za ucjenu i za poticanje razmjene teritorija. Na koncu su pripadnici hrvatske vojske morali desantom doći u Cavtat i konačno istjerati agresora s područja hrvatskog juga te potvrditi tezu koju zastupam u cijeloj knjizi, da će nam slobodu donijeti samo i isključivo hrvatski branitelji. Ovo želim istaknuti i zbog onih rijetkih kojih je bilo na našoj strani, koji su cijelo vrijeme zastupali stajalište da smo mi preniska razina za pregovarače, da bi rezultati bili bolje da je s naše strane bio netko na višoj razini. A iz knjige se vidi da agresor nije želio poštovati ni sporazum potpisan na najvećoj mogućoj razini. Iza svih ovih pregovora, bilo ih je ukupno 56, ostala je velika količina dokumenata, bilješki, te smo se nas trojica u proljeće 1997. sastali i dogovorili da bi bilo vrijedno nešto zapisati o tim pregovorima, ali smo i zaključili da treba pričekati barem još 6-7 godina. Dogovorili smo se kako ćemo u tim bilješkama, u tim zapisima obuhvatiti razdoblje do konca 1992. odnosno do konačnog oslobođenja područja tadašnje općine Dubrovnik. Nažalost, Đuro je preminuo 2008. i vrijeme je opet prolazilo. Ivo je zaplovio u poduzetničke vode i više nije bilo vremena za pisanje. Prijatelji, pa čak i novinari su me stalno nagovarali da nešto napišem, pa sam odlučio zapisati svoje poglede na pregovore sa željom da ostane pisani trag, ne sluteći da bi to mogla postati knjiga koju večeras imamo pred sobom. Pisanje sam započeo 2017. u proljeće, planirajući završiti do ljeta 2018. Ali su me, nažalost, bolesti koje su me sustizale jedna za drugom privremeno zaustavile. Tako je knjiga dovršena i pripremljena za tisak tek u studenome ove godine. Još jednu stvar želim reći prije zahvale svima kojima moram zahvaliti. Kad sam rekao, spominjući 6. prosinac, da dubrovački branitelji više nikad nisu bili u situaciji da se brane, mislio sam na njihov izlazak iz Dubrovnika, na izlazak 163. brigade nakon što je neprijatelj napustio Mokošicu. Tada su naša prva i druga bojna 163. brigade
izašle svaka u svom pravcu pridružujući se Tigrovima i 4. Splitskoj i aktivno su sudjelovali, dakle, pretvorili su se iz branitelja u napadače. Na koncu želim zahvaliti svima koji su mi pomogli da knjiga ugleda svjetlo dana. To su nakladnik Matica Hrvatska Ogranak Dubrovnik, na čelu s profesoricom doktoricom Slavicom Stojan, sunakladnik Hrvatski memorijalno-dokumentacijski centar, na čelu s profesorom doktorom Antom Nazorom, koji je napisao i predgovor knjizi, doktorici znanosti Željki Križe iz Hrvatskog memorijalno-dokumentacijskog centra, urednici knjige, i profesorici Varini Jurici Turk, ravnateljici Muzeja Domovinskog rata Dubrovnik, koja je napisala recenziju, a koja zbog bolesti, nažalost, nije ovdje s nama. Posebnu zahvalu dugujem kustosu Muzeja Domovinskog rata Mišu Đurašu, s kojim sam surađivao i u ratu, jer je Mišo vodio sektor veze Hrvatske vojske, a veze su osiguravali djelatnici Telekomunikacijskog centra Dubrovnik, čiji sam bio direktor. S Mišom sam proveo dane i dane, pregledavajući fotografije, dokumentacije, izreske iz novina i konačno smo se odlučili zajednički za fotografije koje će, kao što se spomenuto već, pratiti tekst knjige. Konačno, zahvaljujem Ivu Šimunoviću, koji je bio prvi kojemu sam dao rukopis na čitanje i koji mi je dao niz korisnih sugestija i dodao nekoliko meni do tada nepoznatih podataka. Hvala vam svima na strpljenju, ja se nadam da vas nisam previše umorio, a oprostite mi na ovim zastajkivanjem, to su godine.